završili smo četvrti krug pregovora i sa državnim i sa javnim sindikatima. U odnosu na naše razgovore prije dva tjedna, vlada je značajno korigirala svoju ponudu, naravno razumijevajući u kojem se trenutku svi zajedno nalaze. S obzirom da je posljednja vladina ponuda koju su sindikati izjašnjavanjem odbili bila 4% ove godine, a onda još dodatno povećanje od 2% s 1. travnjem 2023. godine. Mi smo tu ponudu korigirali na način da smo ovo dodatno povećanje od 2% pomaknuli, odnosno vratili unazad sa 1. siječnjem 2023. godine. Dakle, 4% povećana je osnovica za plaće u državnim i javnim službama sa 1. svibnjom. Nudimo dakle povećanje dodatno od 4% sa 1. listopadom i dodatno dakle još 2% od nove godine 2023. godine. Ukupno dakle 10,32% povećanje osnovice u manje od 9 mjeseci. To je iskorak koji niti jedna dosadašnja vlada nije napravila i odgovor je vlade na dakle i stanje u gospodarstvu i na inflatorne pritiske i dakle naše sindikalno partnerstvo, socijalno partnerstvo sa sindikatima. Uz ovu dakle izmjenu u odnosu na prije dva tjedna mi smo ponudili i povećanje božićnice za 2022. sa sadašnjih 1500 na 1710 kuna, jednako tako povećanje i regresa i božićnice za 2023. dakle za dodatnih 250 kuna, tako da više ne bi iznosila 1500 nego 1750 kuna. Umjesto dakle neoporezivo 3000 kuna kako je sada u temeljnom kolektivnom i kolektivnom ugovoru, dakle 3000 dižemo na 3500 kuna samo na ime božićnice i regresa. Jednako tako, s obzirom da nas čeka euro s 1.1., odlučili smo i dar za dijete sa 600 kuna ponuditi, dakle da iznosi 753,45, odnosno od 1.1. 100 eura kao dar za dijete. U jednom zaista konstruktivnom dijalogu i sa predstavnicima državnih, ali isto tako i javnih sindikata, krećemo u još jedno izjašnjavanje članova sindikata i očekujemo do srijede idućeg tjedna odgovor i jednih i drugih sindikata.